Kako vam je dobro poznato, Središnji državni ured za Hrvate za Republike Hrvatske, središnje tijelo državne uprave Republike Hrvatske koje razvija i brine se o odnosima Republike Hrvatske s Hrvatima koji žive iznad njenih granica. Tako, na poseban način želimo obuhvatiti potrebe, izići u susret težnjama, interesima, sudjelovati u rješavanju problema hrvatskih zajednica koje žive širom svijeta. Pri tome, naravno, na poseban način se izdvaja skupina Hrvata koji su konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini, zatim, kao druga velika skupina, to su Hrvati koji su iseljeništvo u europskim i prekooceanskim državama, i treća skupina su Hrvati koji kao autohtoni narodi žive u 12 europskih država koje mi smatramo nacionalnim manjinama, a među njima posebno mjesto zauzimaju Hrvati koji žive u Republici Srbiji.